Međutim, evo da krenemo. Znači, prva stvar je, o kojoj bi govorio je naravno otpad, kao nešto što je tema u gradu Zagrebu broj 1 politička već zadnjih nekoliko desetljeća, gdje smo počeli sa novim modelom i rekao bi šta mislim da je dobro, a što treba još unaprijediti. Drugo je restrukturiranje Zagrebačkog holdinga. Ponovit ću još jednom, to je tvrtka koja je bila doslovce na rubu bankrota kada smo došli na vlast. Sada mogu o tome i otvorenije razgovarati s obzirom da je tada prijetio i još daljnje poboljšanje kreditnog rejtinga, problemi sa dobavljačima, veliki problemi sa likvidnošću, kažem, u tom smislu i stečaj. Treće je, i tu ću odmah reći da iako je 2021. godinu Zagrebački holding kao grupa završio sa gubitkom rekordnim od 780 milijuna kuna, znači nešto više od 100 milijuna eura gubitka za tvrtku od oko 4 milijarde kuna prihoda. Ove godine, tj. Prošle godine, 2022. godini, radi novog uprava Zagrebačkog holdinga, očekujem da će holding završiti sa pozitivnim rezultatom. Znači, bez ikakvog gubitka. Sa pozitivnim rezultatom, a imao je gubitak od gotovo 8 milijuna kuna. I ponovit ću da je gubitak Zagrebačkog holdinga imao 3 godine za redom. Što se tiče treće teme, radi se o gradskim vrtićima, o dječjim vrtićima i našeg bitnog projekta da imamo univerzalni pristup svim dječjim vrtićima u gradu Zagrebu i dosta vjerojatnim kapitalnim ulaganjima koje idu u tom smjeru. Četvrto je obnova postpotresna javne zgrade, zato što znate da je grad Zagreb zadužen za razliku od obnove privatnih zgrada što je u nadležnosti države. Peta tema, uvođenje reda u javni prostor, od manifestacija do terasa i drugih oblika. I šesta tema je promet. Sad posljedice sa naglaskom na jačanje javnog prometa i biciklističkog i pješačkog. Ono što bih tu još rekao, prije svega je podsjetio da je proračun za 2023. godinu, što je spomenuo predsjednik skupštine, dosta razvojni, da ima nikad veći broj kapitalnih investicija, tri puta više kapitalnih investicija nego što je ikad imao i u odnosu na prošlu godinu, u odnosu na druge godine. I kad se osvrće na 2022. godinu, rekao da je ona bila prije svega stabilizacijska godina, prvenstveno što se tiče financija, a da će 2023. godina biti razvojna i da će se u 2023. godini više vidjeti unapređenje kvalitete usluga posljednice kad govorimo o Zagrebačkom holdingu. Što se tiče otpada, znate da je to jedna velika reforma, da se zapravo nekoliko desetljeća gotovo ništa u gradu Zagrebu po otpadu nije promijenilo. Znate da je grad Zagreb od 1.10. je prvi put u svojoj povijesti ima sustav gdje se naplata odvoza otpada računa prema doista stvarnoj količini odloženog miješanog otpada kako bi se nagradilo građane koji odvajaju, odnosno recikliraju i kompostiraju svoj otpad. I u tom smislu to je bilo naše obećanje, to smo ostvarili. I grad Zagreb je jedin od svih velikih gradova u Hrvatskoj koji u ovom trenutku ima takav model. To je bio, tada sam rekao, početak procesa, to je proces koji će trajati, koji neće moći biti gotov niti u mjesec, dva, niti tri, nije bio niti jednom europskom gradu, pa neće biti u Zagrebu. Ima još puno mjesta za napredak i bit će uhodavanja, to sam sve najavio, međutim, taj model ide i ići će dalje i taj model već ima rezultate koje su i veće od onih koje su predvidjeli. Znači, kad govorimo primjerice o povećanje odvajanja otpada, ja bih volio čuti koji je to grad u Hrvatskoj tako kratkom roku dostigao takvo smanjenje miješanog komunalnog otpada. Volio bih čuti jedan grad u Hrvatskoj koji je to uspio u nekoliko mjeseci. Rekao sam, kažem, da će se to dogoditi i to se dogodilo, rekao bi više od naših očekivanja. Znači, još jedan ću podsjetiti. 27% manje miješanog komunalnog otpada. Nedavno je izašlo izvješće vezano za nacionalne ciljeve za 2021. godinu i vidjeli se da Hrvatska ne da ide naprijed što se tiče tog svojih ciljeva prema EU i obveza, nego ide unazad. Međutim, to je bez podataka za 2022. godinu. Grad Zagreb je četvrtina, petina Hrvatske i vjerujem da će se ovo što mi radimo u Zagrebu itekako odraziti na ciljeve koje ima cijela Republika Hrvatska da postigne svoje postotke odvajanja otpada i smanjuje količinu nastanka miješanog otpada.